U Brdovcu sva dokumentacija spremna za projekt proširenja vrtića Videk. Najava obilježavanja Dana pobjede i spomendana Svetog Roka u općini Luka. Održan pub quiz night u sklopu manifestacije Ljeto kod Bana u Novim Dvorima. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. U Brdovcu i ove godine zabilježeno je više zahtjeva za upise u vrtić na području općine nego protekle godine. Iako nije bilo dovoljno mjesta u javnom vrtiću, sva djeca čiji su roditelji ispunjavali minimalne uvjete su upisana, a općina planira i dogradnju postojećeg vrtića. I dok većina jedinica lokalne samouprave u Hrvatskoj ima problema sa manjkom djece, u općini Brdovec svake godine traži se sve više mjesta za upis djece u vrtić. Tako je bilo i ove godine. Pa vrtići, za razliku od nekih drugih stvari, stalno imamo, ja bih rekao, pritisak na upis i ove godine je to bilo dosta više nego prijašnjih godina. Evo, da li nas ima više ili više djece idu u vrtić, to ćemo možda nekom drugom prilikom napraviti analizu, ali evo, ove godine je bilo dosta zahtjeva za upis u vrtić. Mislim da smo većini udovoljili. Nažalost, nije bilo dovoljno mjesta samo u našim javnim vrtićima, nego smo evo u dogovoru sa malim KM, a i ostalim privatnim vrtićima, pokušali smjestiti svu djecu koji imaju dva zaposlena roditelja. Mislim da smo to uspjeli. Oni koji možda do sad nisu upisali, evo moj poziv je da se jave malom Kaju i bit će dovoljno mjesta. Ali jasno da to ne možemo staviti do 9. mjeseca. Roditelji, svi oni koji su revni, koji su na vrijeme reagirali, su upisali svoju djecu. Kako u budućnosti ne bi bilo problema oko daljnjeg upisa djece u vrtiće, općina ima već spreman projekt proširenja istog. Mi radimo i svjesni smo toga da nemamo dovoljno kapaciteta u javnim vrtićima i radimo evo na tome da bi proširili i vrtić u Brdovcu. Imamo projektnu dokumentaciju, imamo građevinsku dozvolu, javili smo se na natječaj ovaj nacionalnog programa, vjerujem da ćemo dobiti sredstva i da ćemo iduće godine u ovo vrijeme već imati dogradnju novog vrtića sa novih 4 skupine, što bi trebalo biti dovoljno. Ja se nadam za jedno vrijeme da sva naša djeca evo se upišu odmah u 6. mjesecu u vrtić. Evo, radimo na tome već godinama, ja bih rekao, Janušec smo napravili ono prije 10 godina, pa Laduć, pa evo sad proširenje. Uređujemo konstantno vrtiće naše, oni imaju sve bolje i bolje uvjete. Evo, Prigorje se sad, odnosno ovaj objekat u Januševcu se uređuje, i terasa, i još neke stvari, i ograda. Puno ulažemo u te vrtiće, ali evo, nikad dovoljno. Ja se nadam da ćemo s vremenom evo, imati i dovoljno kapaciteta, da će sve biti popunjeno, a svi roditelji zadovoljni. Osiguranjem proširenja vrtićke infrastrukture općina će postati još poželjnija za doseljavanje pogotovo mladih obitelji. Načelnik općine Luka najavio je tradicionalno obilježavanje Dana pobjede i domovinske zahvalnosti 5. kolovoza, a najavljena je i proslava ovogodišnjeg dana Svetog Roka koja će trajati nekoliko dana. Idući tjedan, 5. kolovoza, diljem Hrvatske obilježava se Dan pobjede i domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja. U općini Luka ovaj blagdan tradicionalno se obilježava od ranih jutarnjih sati. Pa evo ga, prvo imat ćemo tradicionalno dan obilježavanja Dana pobjede. Znači to će biti 5.8. ujutro, jutarnjim satima, krenemo sa budnicama u mjesto Ženjci oko 7 sati, onda se dođemo tu u naše mjesto, u općinu središte, tu imamo isto budnice, malo govora i obilazak grobova poginulih i umrlih branitelja. Nažalost, svake godine nam se broj umrlih branitelja povećava, tako da to traje malo duže. I onda poslije imamo malo lagani domjenak uz muziku da se ljudi malo zabave i dok bude ovoga moguće. Zapravo ništa ni to vole, oni su naučeni. Da, to je tradicija, evo ga, 13. godina je sad tradicije toga da to mi imamo proslavu i nadam se da će mještani doći u velikom broju. Najavljena je i trodnevna proslava blagdana zaštitnika same općine Luka Svetog Roka. I to je jedan od naših tradicionalnih datuma gdje imamo malo veselje za naše mještane i normalno mještane susjednih općina. Ove godine će biti petak, subota, nedjelja 19. 20. 21. Imat ćemo i neke goste, tradicionalno će biti šato, pa evo pozivam naše mještane i susjednih
općina i gradova da nas posjete, evo bit će plakati vani, pa evo nek prate i nek nas dođu posjetiti i zabaviti se. Načelnik je na kraju istaknuo važnost čuvanja tradicije u općini upravo putem održavanja ovakvih manifestacija kojih se i on sam prisjeća još iz djetinjstva. U sklopu manifestacije Ljeto kod Bana u Novim Dvorima održan je pub quiz night. Okupilo se 14 ekipa koje su odgovarale na zanimljiva pitanja iz kategorije nepoznato o poznatom. Kod njih, ako i ne dobijete... Zaprešićkim kvizašima zafalilo je ovog oblika zabave, stoga su se u velikom broju odazvali na noćni kviz na otvorenom u Novim Dvorima. Znači, evo, moja tri prijatelja zovemo su Gusari, išmo inače na pub quizove Zaprešiću, išmo Goldfinger i Trinity, tako? Sad smo čuli na Novim Dvorima na otvorenom kviz, prvi put u Zaprešiću, ko ja znam. I evo, došli smo vidjeti kako je iskustvo. Ovo iskustvo mi da ima dobrih ekipa, neke znamo od prije već. I eto, nadam se da ćemo biti bar top 3, ali vidjet ćemo, mogu biti, možda smo malo zahrđali, sad malo manje idemo na kviz nego nekad, i nema nas 5-4, nas mi pali nam jedan član, tako da eto, vidjet ćemo, ja se nadam top 3. I sada je vrlo lijepo i se nađe, mislim da bi to sve skupa uređeno, došli smo ovdje i nadamo se pobjedi. Pa pitanja su ona klasična pubovska, znači nepoznato o poznatom, nekima više, nekima manje. Da, točno, 14 ekipa se je prijavilo, što je zapravo jako dobar odaziv. Sporta ima? Naravno, uvijek, samo nemojte očekivati baš da će biti konkretno pitanje, bit će sport povezan s nečim drugim. Logično. Sve ove ekipe većinom su sudjelovale na velikom zaprešićkom kvizu koji se održavao do prije nekoliko godina. No, mislim da Goldfinger bio kvizpa, ali većinom su bilo finale, bilo isto ugodno iskustvo. Nadam se da će tako biti ove godine, tad smo bili malo mlađi, ima već 5-6 godina od toga je prošlo. Bilo je prekrasno zadnjih godina, kad je to bilo u Goldfingeru, nadamo se da će biti opet. Ako bude, mi smo ovdje. Inače smo ispoznali da i tako. Posjetitelji su iznimno zadovoljni brojem i kvalitetom događanja u Novim Dvorima za vrijeme ljetnih mjeseci. Sviđa općenito sad, vidio sam, baš sam čitao i bio sam par puta, svaki dan je nešto u Novim Dvorima. Malo turizam raste, bio sam u nedjelju, subotu čini mi se, kontrakta je bila, im bilo ljudi od svuda. I evo, neka ljudi dolaze Zaprešiću lijepo do Novim Dvorima, koji je lijep kompleks, da ljudi konačno dolaze, do sad je bila samo šetnica za 5-6 ljudi. Prolazno, sad je tu događanja i nadam se da će tako se i nastaviti dalje. Je, odaziv je na sve izuzetno dobar, s tim da nam šetnje još i predstoje i u petak navečer, subotu i nedjelju svakako. U subotu posjetitelji mogu sudjelovati u tematskoj kostimiranoj turi pod nazivom Od Zrinskih do Jelačića, svi vlasnici Novih Dvora. Dok je u petak i nedjelju na rasporedu tematska vođena tura Moj Stric Ban, čime završava manifestacija Ljeto kod Bana. Vlada je na jučerašnjoj sjednici 28. srpnja 2022. godine usvojila 5 milijuna kuna vrijedan program potpore primarnim poljoprivrednim proizvođačima koji koriste poljoprivredno zemljište zaštićeno kao kulturno dobro u cilju prilagodbe poljoprivredne djelatnosti na gospodarstvima koja imaju obvezu provođenja određenih administrativnih postupaka i provedbe mjera zaštite kulturnog dobra. Primarnim poljoprivrednim proizvođačima, vlasnicima poljoprivrednih površina ili dijela površina za koje je izdano rješenje o utvrđenom svojstvu kulturnog dobra, temeljem Zakona o zaštiti i očuvanju kulturnih dobara sufinancirat će se priprema poljoprivrednog zemljišta i obnova zapuštenih poljoprivrednih površina u iznosu od 7.500 kuna po hektaru, izrada tehničke dokumentacije od 50% od ukupnog iznosa, te nabava mehanizacije alata do 85% ukupnog iznosa troška u iznosu do 50.000 kuna. S ciljem što uspješnije provedbe, konzervatorski odjeli Ministarstva kulture i medija pružit će pomoć prilikom odabira prioriteta potpore, vezano uz podatke o zaštićenim područjima, kao i vrstu njihove ugroženosti s obzirom na mjere zaštite propisane za svaku od zaštićenih lokacija. Sutra se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje promjenjivo oblačno vrijeme s mogućim padalinama, a mogući su lokalizirani pljuskovi s grmljavinom. Prema kraju dana očekuje se smanjenje na oblake, a time i prestanak oborina. Najniža jutarnja temperatura kretaće se oko 19 stupnjeva Celzijusa, dok će najviša dnevna temperatura na području grada Zagreba biti 26. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratite nas i u Zapadnom dnevniku u 20 sati. Do tada lijep pozdrav!